Iako je do zadnjeg dana bilo neizvjesnosti i sumnje oko osječkog adventa, najviše zbog kasne objave i manjka informacija, sada kada su se dojmovi slegli, adventiranje se pokazalo uspješnim. Od osječana koji su ga posjetili, čuli smo samo riječi pohvale. Odlično, odlično, sve pohvale gradu Osijeku, turističkoj zajednici, gradonačelniku i svima na ovako lijepom angažiranju i pripremanju adventa za naše sugrađane, a i sugrađanima koji su zaista pokazali veliku volju da ga posjete. Jeste vidjeli sada da se provodi ovo natjecanje? Jesam, glasala sam da i nadam se da ćemo biti prije Varaždina. Ono malo što sam vidjela mi se dopada, nisam puno bila, teško hodam. Ne izlazim predvečer van, a to je onda najljepši dio. A je li razlika evo od prijašnjih ovih adventa? Je. Je. Na bolje ili? Pa u onom jednom dijelu sigurno na bolje. Pa super je, stvarno je bolje nego prošle godine i ovih do godina stvarno može konkurirati, stvarno najbolji advent do sada. Svidjelo mi se što je, kak bih rekao, ono, veselje, ljudi ono nisu potišteni i da se puno toga promijenilo. Neki ono drugi oblik grada. To što je fantastično. Jako je lijepo. Mislim da je stvarno najljepši advent bio. Da, bio sam i u Đakovu, bio sam i u Vukovaru. Nema bolji. A o tome koji advent u Hrvatskoj bio najbolji odlučit će glasovi na Facebook stranici portala gradonačelnik.hr. Kako stvari stoje u trenutku pisanja ovog priloga, Osijek i Varaždin vode tjesnu bitku na čelu s više od 13.000 glasova, dok su na trećem mjestu Vinkovci s nešto manje od 6.000. U prvih 10 je i Đakovo. Glasovanje je otvoreno do srijede u ponoć, a turistička zajednica grada Osijeka u petak će slučajnim odabirom izabrati sretne dobitnike među onima koji su u osječkom adventu dali glas i nagraditi ih. U igri je jedno noćenje za dvoje u Osijeku, tri večere u vrijednosti 500 kuna u jednom od renomiranih restorana, dres NK Osijeka s potpisima igrača i 200 vožnji na Panaranskom kotaču.